jednog argumentiranog izvješća o kršenjima ljudskih prava jedne skupine građana Hrvatske. Jako nam je žao, evo, da na ovaj način nedemokratski komunicirate sa kolegama u saboru i s nama kao civilnim društvom. Ali evo, drago nam je da smo slobodni u Hrvatskoj, da možemo i ovo raditi što vi radite. Evo, dobrodošli. Gospođo Markić, drago mi da razumijete da je demokracija i prosvjed, ali to je za vas malo previše. Možemo vidjeti grupu ekstremista okupljenih oko DP-a u saboru koji želi promovirati naznadne homofobne šovinističke ideje, za to ćemo se odlučno boriti i svake subote u mjesecu dok oni kleče mi ćemo uspravno stajati i boriti se za slobodu i ravnopravnost svih građana i građanki Republike Hrvatske. I to ono što se za SDP borio i što će se boriti u budućnosti za sve ugrožene u društvu, za prava žena, za prava da slobodno odlučujemo o svom tijelu i prava svih manjina i drugih drugačijih u društvu. Ona poruka koja bi danas trebala ići, koja je moja poruka prema muškarcima koji kleče na trgovima, muškarci, mamine i sinovi, dignite se, namjestite hlače i shvatite da u ovom društvu postoje žene koje su slobodne, koje su samostalne, koje zarađuju same za svoj život i odlučuju o svom životu. Ako se s tim ne možete nositi, onda je to vaš problem, a ne naš. Neka ne, druga izvješća. Rado, kad mi dajte, ja ću ga uzeti reći hvala i pročitati. Evo, želim vidjeti, nećete čak ni pročitati izvješće, ali bit će prilike, sigurno sam. Ako imate, tako dobro. Imate koji kondom? Molim? Kondom. To možda vi nosite sa sobom na posao, ja ne.